Dragi moji pratitelji, dobro mi došli u kanal Kornelija priče. Slijedi priča, ljepota je prolazna. Moji prijatelji i ja, vršnjaci i prvi susjedi, bili smo dečki od 24 godine. Kada smo se oba dvojica oženili, ja, najzgodniji dečko sa fakulteta, izabrao sam si Katarinu, prelijepu djevojku sa fakulteta sa zanosnim ženskim atributima i porijeklom iz bogate obitelji, dok je moj prijatelj ispod prosječnog izgleda oženio Jasnicu, trgovkinju iz Konzuma, za mene prilično ružnjikavu djevojku i sa pokojom kilicom viška. Godinama smo se mi družili i sastajali u četvero, uglavnom po restoranima i kafićima, a eventualno kod mog prijatelja na roštilju. No, sa novim poslom, ja, mladi čovjek pun ambicija, preselio sam se sa svojom suprugom u drugi grad. A moj prijatelj, koji je netom dobio svoje prvo dijete, kćer, ostao je u mjestu. Nas dvojica ostali smo u kontaktu, putem sredstava moderne komunikacije, pa sam tako ja svaki put saznao o rođenju njegovog novog djeteta. Pred mirovinu vratio sam se ja sa svojim suprugom u moj rodni grad, te su nas moj prijatelj i njegova supruga pozvali na ručak. Supruga i ja rado smo se odezvali i ja sam kupio poklone za oboje od njih, bogatu buketu cvijeća za njegovu suprugu i brdo slatkiša za njegovu djecu. Dan proveden u Petrovom i Jasnicinom društvu, uz raskošan ručak, a djelo Jasnice, vrsne kuharice, i u okruženju sa dragom mi dječicom proletio mi je u trenu. I pozavidio sam prijatelju na njegovom životu, u porodičnoj idili. Njegova supruga ostala je tanka i po rođenju četvero djece. I njeno lice blistalo je od ljepote i sreće. A pogledom na moju suprugu mrak mi je pao na oči. Od silne šminke njezino lice postalo je poput pergamenta sa 1000 bora. Njene oči upale su u očne duplje i podočnjaci, koje više ne može sakriti šminkom, postali su očajni. A njezina jedina trudnoća završila je pobačajem, koji je bio samo njezin izbor. Moj život, iako sam ja iznimno dobrog imovinskog stanja, čisti je promašaj. A ona me upravo sada u toku vožnje kući pita: srce, jesam li ti lijepa? Do sljedećeg susreta. Bog.